Otvoren je Zagreb Wine Gourmet Weekend i sve do nedjelje u centru Kaptol i Gliptoteci trajaće veliki festival prvoklasnih vina i delicija, prepun zanimljivih događanja za posjetitelje, znalce i zaljubljenike u vrhunska vina i gastronomiju, proizvođače i njihove poslovne partnere. Partner Zagreb Wine Gourmet je Zagrebačka banka koja već godinama posebnim kreditnim linijama podupire proizvođače vina i hrane, omogućujući im iskorak u nove tehnologije i kvalitetu proizvoda. Brojni vinari i vinogradari i izlagači na Gourmet Vikendu bančini su klijenti koje ona prati financijski i kao savjetnik. Zagrebačka banka stoga u sklopu festivala organizira radionice o predpristupnom programu Europske unije IPARD i kreditima koji su na raspolaganju proizvođačima vina. Pa evo, jako sam sretna da smo nakon tolikih godina silnog rada i truda, jedna mala ekipa koja je sve ovo svojedobno postavljala sama na noge, danas ima priliku ovdje uživati i vidjeti kako je to kad se radi sa jačima, kako je to zapravo s naše strane krenulo, a oni su prepoznali i svi smo danas ovdje. Evo. Uz degustaciju vrhunskih vina i hrane očekuju vas radionice i prezentacije, pa i one s najvećim zvijezdama svjetske enološke i gastronomske scene. Zanimljive panel diskusije sa stručnjacima za marketing i turističku ponudu iz svih krajeva svijeta, te brojni poslovni susreti zaokružit će vikend u kojem će se ispreplesti sve najbolje što Hrvatska može ponuditi u gastronomskom, turističkom i poslovnom svijetu. I ne zaboravite, uz kartice Zagrebačke banke omogućena je kupnja ulaznica u festivalskom prostoru uz 10% popusta.